Goran Radić, hrvatski slikar iz Osijeka koji slika ustima i nogom. Rođen sam 1974. godine u Bjelovaru, kao 100% invalid, rođen bez ruku. Od 2004. godine živim u Osijeku. Kao dijete sam iznimno volio crtati i slikati. To me nekako najviše ispunjavalo i davalo snagu i volju za životom. Razdoblje ništa. Ništa je prije svega figurativno slikarstvo slikano u tehnikama ulja i akrila na platnu. Ništa nipošto nema veze s pesimizmom. Naprotiv, ja sam vesela i optimistična osoba. Volim se igrati baš kao i malo dijete kad uzme boju papir i neopterećeno krene slikati od srca i s puno mašte. Briga me za nečije mišljenje. Svatko je jedinstven i na svoj način doživljava ovaj svijet. Ja ne igram na sigurno da bih u svom stanju, pošto slikam ustima i nogom, nekoga zadivio. Ne, meni je važno ono što slikam, a ne način na koji to radim. Svaka slika u razdoblju ništa zasebna je cjelina. Cjelokupno ih gledajući ne predstavljaju ništa konkretno. Jednostavno prepustim promatraču da vidi i doživi sliku na svoj način. Velika većina promatrača možda nikada neće vidjeti, jer će uvijek tražiti objašnjenje i odgovore. Ili mi to što će eventualno i vidjeti neće značiti ništa, ali ja ni ne slikam za većinu.